veljača i ožujak doveli su novu radost loptanja pred malim golovima, ovog puta u gradskim i općinskim dvoranama diljem Istre. Nogometni savez Županije Istarske po prvi je puta organizirao zimsku malonogometnu ligu za nogometašice i nogometaši do 9, odnosno do 11 godina. Poreč, Rovinj, Novigrad, Medulin, Vrsar, Labin, Buzet i Pazin bili su domaćini utakmica za mlade nogometne nade diljem Istarske županije. Savez se odlučio na ovakav način smanjiti putne troškove klubovima uz istovremenu popularizaciju nogometa na lokalnoj razini. Klubovi su prepoznali veliki potencijal ovog natjecanja, tim više što se organizira u kalendarski gledano zimskim mjesecima. Tople dvorane, odličan raspored, jasne propozicije i zanimljiv sustav natjecanja rezultirao je s ukupno 58 momčadi prijavljenih u kategoriji do 9, odnosno do 11 godina. Igrački gledano, u ovom obliku natjecanja sudjelovalo je preko 640 igračica i igrača, što je za prvu godinu provedbe projekta i više nego respektabilna brojka. A sad malo o pravilima igre. U svakoj pojedinoj kategoriji klub je mogao prijaviti maksimalno 10 igrača za svaku utakmicu. U kategoriji U11 utakmica se igrala sa 5 igrača u polju, odnosno 4 igrača i 1 golman, dok je mlađoj dobnoj kategoriji do 9 godina bio omogućen jedan igrač više, odnosno ukupno 6 igrača. Zanimljivo je istaknuti i da je savez obvezao klubove da svaki igrač koji je unesen u zapisnik mora odigrati minimalno 5 minuta, u suprotnom momčad koja to ne poštuje gubi utakmicu s rezultatom 3:0. Izmjene igrača bile su leteće, odnosno igrači su se mogli mijenjati bez najave sucu u za to predviđenom prostoru, uz uvjet da se na terenu u niti jednom trenutku ne nalazi veći broj igrača od predviđenog. Kada govorimo o trajanju igre, spomenimo i da je ono iznosilo jedno poluvrijeme po 20 minuta, što se pokazalo optimalno u kombinaciji dobne kategorije djece i broja dnevnih utakmica. Sustav natjecanja za kategoriju do 9 godina organiziran je tako da su momčadi podijeljene u 3 skupine, te je svaka od njih u ligaškom dijelu odigrala minimalno 7 utakmica. Prve 3 prvoplasirane momčadi iz svake skupine plasirale su se u završnicu lige, koja je ponovno odigrana kroz 3 skupine od po 3 momčadi. Nakon odigranih polufinalnih susreta dobili smo parove za prvo i treće mjesto. Tako su za brončanu medalju snage odmjerile ekipe Rudara i Rovinja, a labinski zeleno-crni uzeli su pobjedu. U finalnom susretu nogometaši Novigrada nadigrali su Pazinku s 2:0 i u kategoriji do 9 godina zauzeli prvo mjesto. Spomenimo i kako je najbolji strijelac zimske malonogometne lige u ovoj kategoriji Bartol Vuković iz Vrsara. S druge strane, sustav natjecanja za kategoriju do 11 godina organiziran je tako da je svaka od momčadi odigrala 9 utakmica u ligaškom dijelu natjecanja. Sve momčadi, nakon ligaškog dijela natjecanja, ušle su u istu tablicu te se prvih 6 momčadi po bodovima direktno kvalificiralo za završnicu. Momčadi, koji su završili ligaški dio od 7. do 14. mjesta, igrali su kvalifikacijski turnir za dodatna 3 mjesta koja vode u završnicu. Sama završnica bila je organizirana tako da je 9 ekipa podijeljeno u 3 skupine po 3 momčadi, od kojih je u polufinale ušla prvoplasirana momčad te najbolja drugoplasirana momčad iz te skupine. Na takav način dobili smo dvoboj Iskre i druge momčadi Istre 1-9-6-1, a veliko slavlje pripalo je nogometašima iz Vineža. U finalnom dvoboju vidjeli smo sraz Istre 1-9-6-1 i Rudara, a pulski prvoligaš slavio je s 3:0. Spomenimo i kako je najbolji strijelac zimske malonogometne lige u ovoj kategoriji David Ivanišević iz Rovinja. Evo, prvo bi ja bi se zahvalio svim mojim gradovima koji su nam pomogli u organizaciji ove naše prvi puta organizirane malonogometne zimske lige. Stvarno bih svima se zahvalio od srca, stvarno nam je jako to bilo bitno. Ja se evo nadam da ćemo ovo nastaviti, da neće biti samo jedna godina, da ovo postane tradicionalno i pogledat ću ovo današnje finale jučer, stvarno koliko je bilo i roditelja i djece, kako je ovo sve bilo, mislim da smo stvarno napravili pravu stvar i mislim da ovo se treba nastaviti. Evo, iskreno, meni je drago, evo danas kad smo gledali ove finalne utakmice, bilo je tu i suza radosnica, ali suza i razočaranja, ali to je, mislim da će ovo djeca pamtiti dok god budu se bavili time da života i mislim to je jedino bilo prava stvar i pravi cilj. Evo, ništa, hvala. Bio je ovo pravi turnir, nogometna fešta, kako za one najmlađe, tako i za one starije, koji su fair i korektnim navijanjem bodrili mlade nogometne nade. U nekim trenucima činilo se da tribine nisu bile dovoljne primiti sve one navijače koji su i ovako odličnu atmosferu htjeli upotpuniti. Svi su došli sa istom željom i snom za igranje Lige prvaka, a savez je barem na kratko takvu priliku i pružio.
Na opće oduševljenje, kako djece, tako i roditelja, tijekom turnira vidjeli smo fenomenalne poteze, sjajne akcije nogometnih umova koji su pokazivali da je pred istarskim klubovima svjetla budućnost. Oni najbolji dobili su i vrijedne nagrade. Osim pehara i medalja, najbolji golmani imali su prilike nagrade primiti i u obliku novih rukavica, dok su najbolji strijelci kući otišli s dresovima pulskog prvoligaša s velikih terena Istre 1961, ali i pulskog prvoligaša s malih terena Futsal Pule. Kako su i djeca na terenu sama rekla, snovi su ovdje da se ostvaruju. Nekima je to bio dolazak na turnir među najboljim istarskim ekipama, nekima zabijanje gola u posljednjoj sekundi, a nekima i osvajanje prvog mjesta. Mi se ipak nadamo da će njihovo odricanje, upornost i trud nastaviti u budućnosti, pa će svjetla općinskih i gradskih dvorana zamijeniti onima svjetskih nogometnih pozornica i napisati neke nove lijepe sportske priče po uzoru na povijesne uspjehe iz Rusije i Katara. Petnaesto kolo treće nogometne lige Zapad donijelo nam je 4 pobjede gostiju te po jedan remi i jednu pobjedu domaćina uz ukupno 12 postignutih golova. Istarski obraz osvijetlili su Uljanik i Rudar. Nakon prošlotjedne pobjede protiv lidera prvenstva, pulski brodograditelji upisali su još jednu važnu pobjedu, ovog puta protiv konkurenta za naslov iz Novog Vinodolskog. Rudari su također otišli na gostovanje, a lakše od očekivanog pao je Pomorac iz Kostrene s 0:1. S druge strane, derbi začelju Medolinu pripao je Crikvenici koja je utakmicu riješila u prvom poluvremenu, završilo je 0:3. Nogometni klub Buje također je upisao poraz, ovog puta s minimalnih 1:0 slavio je Cres. Od ostalih dvoboja spomenimo remi Krka i Kraljevice te pobjedu Nehaja na gostovanju u Hrenjinu. Krk je i dalje vodeći s 5 bodova više od drugoplasiranog Vinodola. Predstavnik iz Hrenjina pozicionirao se na trećem mjestu s 25 bodova, a Uljanik za spomenutim klubom sada zaostaje samo 2 boda. Još jedan istarski predstavnik, Labinski Rudar, drži petu poziciju s 2 boda manje od pulskih brodograditelja. Momčad iz Senja skupila je 19 bodova, a potom slijedi grupa od 4 kluba koje dijeli samo jedan bod. To su Kraljevice na 7., Pomorac na 8., Buje na 9., Cres na 10. mjestu. Pazinka je na 11. poziciji s 14 bodova, jednim više od Crikvenice, dok je Medolin i dalje na poziciji Fenjeraša. Od prošlog kola stanje na listi strijelaca se nije promijenilo. Vrh i dalje drži dvojac iz Pomorca i Nehaja, odnosno Mendrila i Tomac, a svaki je zabio 10 golova. Jedan gol manje također imaju 2 igrača, to su Jelić iz Krka te Raković iz Uljanika. Na trećem su mjestu Juričić iz Rudara i Klenovšek iz Krka, a mreže su tresli 8 puta. 16. kolo otvaraju pretposljednja Crikvenica i Cres. Obje će momčadi nakon pobjede u prošlom kolu tražiti nove bodove, pa će biti zanimljivo vidjeti tko će u tome i uspjeti. Buježi na svom terenu dočekuju odličnu momčad iz Hreljina, dok će se u Senju susresti Nehaj i Pomorac iz Kostrene. Pazinka na gradskom stadionu igra važan susret protiv lidera prvenstva, a u Kraljevici gostuje Vinodol. Kolo zatvaramo lokalnim derbijem s juga Istre, u Medolin dolazi preporođeni Uljanik koji će tražiti pobjedu za nastavak lova na sami vrh prvenstvene tablice. Medolin je kao novopečeni član treće nogometne lige Zapad ušao s velikim ambicijama, no ne i željenim rezultatima. Ovog je vikenda zato bila prilika bodove osvojiti protiv pretposljednje Crikvenice. Ipak nešto se pitalo i goste koji na samom početku utakmice dolaze u vodstvo. Ubacivanje iz kuta, najviši u skoku je bio Fernandez i Crikvenica vodi 0:1. Da su prekidi slaba točka Medolinaca, igrači u plavim dresovima pokazuju samo 4 minute kasnije. Preslika prvog gola, samo ovog puta s druge strane, a tu se najbolje snalazi Lukarić za povećanje vodstva. Konačnih Medolin 0, Crikvenica 3 postavio u 37. minuti Krmpotić nakon što je potpuno neometan na prvoj stativi podvalio loptu u mrežu. U drugom poluvremenu gosti su nastavili s napadima, Krmpotić dubinskom loptom traži Fernandesa, a ovaj pogađa mrežu, ali s vanjske strane. Medulinci su do pogotka mogli u 70. minuti, ali spreman je na ovaj pokušaj Župić na vratima Crikvenice. Kada ne ide iz blizine, žuto-crni su pokušali iz daljine. Tu će Novak, a Župić spreman i na ovaj pokušaj.
To je bilo sve od ove utakmice. Razočarani Medulinci ostaju ovim porazom na fenjeraškoj poziciji, dok su gosti prikupili 13. bod u 14 utakmica. U idućem kolu istarski derbi igra se između Medulina i Brodograditelja iz Pule, dok će Crikvenica na svom terenu dočekati Cres. U 15. kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka upisali smo 5 pobjeda domaćina, jednu pobjedu gostiju te jedan remi uz prosjek od 3 gola po utakmici. Istarski predstavnici imali su polovičan uspjeh. Pobjede su upisali na Simeunovićev pogon Banjole u domaćem dvoboju protiv Klane te Velovršani na gostovanju protiv Zameta. S druge strane, okus poraza okusili su Fažanska Mladost u gostima protiv Drage te Rovinjski Kanarinci u derbiju kola protiv Halubijana. Dodajmo još i da je Otočac minimalnih 1-0 sa svog terena ispratio Novalju, dok je 4 gola palo na utakmici u Omišlju, pa su ekipe podijelile bodove. Zaključno, u Bakru su se susreli domaći Borac i gosti iz Gospića, završilo je s nova 3 boda za domaću ekipu. Pobjedom protiv Rovinja u direktnom dvoboju Halubijan se vratio na vrh prvenstva te sada bježi 2 boda Kanarincima i Omišlju uz utakmicu manje. Na 4. poziciji klub s pulskog Velog Vrha, a Otočac se nalazi na 5. mjestu s 24 boda u 15 utakmica. Potom slijede 3 kluba s 20 bodova, to su Lokomotiva, Borac i Mladost iz Fažane. Klana je na 9. mjestu skupila 17 bodova, jedan više od Novalje na 10. mjestu. Draga i Banjole imaju po 15 bodova, dok pretposljednji Zamet ima 14 bodova. Zadnji je i dalje klub iz Gospića, koji je u 14 utakmica skupio samo 7 bodova. Antanasković je pogotkom u ovom kolu stigao do 13 zabijenih golova u dosadašnjem dijelu sezone. Slijedi ga Pičuljan iz Lokomotive sa 13, te potom skupina od 3 igrača s 9 golova. To su Eldić iz Otočca, Kovačević iz Drage te Ahmad Čarbini iz Omišlja. Istarski predstavnici u 16. kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka imaju težak zadatak. Tako će lider prvenstva iz Viškova gostovati na Olivi kod Mladosti iz Fažane. Kanarinci na svom terenu igraju protiv Borca iz Bakra, dok će se na pulskom Tivoliju susresti Veli Vrh i Momčad iz Omišlja. Zaključno, s pogledom na Istru, spomenimo i da će Banjole na zahtjevno gostovanje u Novalju. Od ostalih dvoboja, Zamet gostuje u Gospiću, Otočac u Rijeci kod Lokomotive, dok će kolo zaključiti dvoboj Drage i Klane. U Mošćeničkoj Dragi skupilo se 100 gledatelja koji su popratili susret 15. kola između domaće Drage i gostiju Mladosti iz Fažane. Igrači Sandija Popovića u prošlom su kolu na otvaranju prvenstva izgubili od Rovinjskih Kanarinaca u istarskom derbiju, pa su gorak okus poraza htjeli oprati u ovoj utakmici. U tome su dobro i krenuli, pa već u drugoj minuti pišemo vodeći pogodak Mladostaša. Ostović odlično prolazi po boku, te oštro dodaje na drugu stativu, a takvu loptu najbolje koristi Butković za 0-1. Slavlje nije dugo trajalo, 7 minuta kasnije Kovačević zabija za 1-1. Draga brzo izvodi aut, domaći igrači dodaju sredinu, a tamo se odlično snalazi plava trojka. Isti igrač zabija svoj drugi gol i u 15. minuti za potpuni preokret. Ovog puta, potpuno sam, našao se na rubu 16 terca i pogodio u malu mrežicu. U 39. minuti vidjeli smo start za crveni. Matovina otvorenim džonom ruši Ostovića i odlazi na rano tuširanje. U takvoj situaciji gosti su stalno napadali, a nagrada za pritisak stigla je u 69. minuti nakon što Butković koristi odličnu dugu loptu u 16. terac Drage. U 81. minuti vidimo i nedosuđeni penal za domaćina. Igranju rukom gostujućeg branića, glavni sudac utakmice nije sankcionirao najstrožim udarcem. Ali je zato Blaškić dosudio kazneni udarac u 87. minuti. Je li bio start na loptu ili prekršaj za penal, prosudite još jednom sami. Kovačevićev treći pogodak na utakmici u odlično izvedenom 11 tercu za konačnih Draga 3, Mladost Fažana 2. Ovim porazom istarski predstavnik ostaje na 8. poziciji s 20 bodova, dok Draga ima 5 bodova manje i nalazi se na 11. mjestu.
U idućem kolu, mladostaši na svom terenu dočekuju lidera prvenstva, a igrači Drage putuju na za njih još jedan težak susret protiv Klane. U 15. kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja ovog je vikenda bilo nekoliko sjajnih dvoboja uz pregrš golova i akcija. Tako smo opisali samo jednu pobjedu gostiju, dvije pobjede domaćina te tri remija. Lider prvenstva je u infarktnoj utakmici doslovno u zadnjim sekundama zabio za pobjedu protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela i tako se zadržao na vrhu prvenstva. Čvrstu utakmicu sa taktičkim zadacima odigrali su Žminj i Višnjan 1957, a domaćin je slavio s 3-1 na pogon Damjanića i Lepinjice. Nogometaši Rapca su za vikend imali važnu utakmicu protiv rasterećene pulske Istre, a vrijedan bod gostima je donijelo pojačanje Bajrami u 72. minuti. Derbi kola igrao se u Vrsaru, uz puno taktičnog namudrivanja momčadi Damira Vukadina i Borisa Černe su u konačnici podijelili bodove rezultatom 1-1. Fenomenalnu utakmicu gledalo je 200 gledatelja na Dumbrovi, gostovala je momčadi sa Vičente i preokretom slavila s 2:3. Zaključno, jesenski prvak iz Ližnjana gostovao je na Vinežu i stigao do boda pogotkom Begovića u 74. minuti. Funtana je nakon ovog kola nastavila s titulom trenutnog lidera prvenstva i sada ima 32 boda. No, remi Versara i Umaga te pobjedom Žminja nad Višnjanom došlo je do promjene na iduća tri mjesta. Tako je Žminj skočio na drugo mjesto s jednim bodom manje od Funtane te jednim bodom više od Umaga i Versara. Ne treba propustiti spomenuti i dvojac Ližnjan i Smoljanci Sloboda koji zaostaju samo 5 bodova za vodećom Funtanom, s time da Ližnjan imao utakmicu manje. Sredinu tablice čine Iskra, Potpičan i Istra iz Pule. Mladost iz Rovinjskog Sela ostale na 10. mjestu sa isto toliko bodova, dok su posljednje tri momčadi Rabac, Višnjan i Muntić. Gužva je i na listi strjelaca. Žulić i Žminja je i dalje na vrhu s 15 pogodaka, a u stopu ga prati dvojac Borombara Jašarević iz Umaga s 14, odnosno 13 golova. Na četvrtom mjestu Pavić iz Ližnjana, koji je protivničke mreže tresao 10 puta. Iduće 16. kolo na rasporedu je ovog vikenda, a otvaraju ga Ližnjanci na svom terenu protiv sjajne momčadi iz Potpična. Derbi kola igra se u Savičenti, gostuje četvrta ekipa prvenstva iz Vrsara. Rabac će pak imati težak zadatak protiv probuđenog Umaga, isto kao i Istra iz Pule protiv rastrčanih Žminjaca. Prvoplasirana Funtana ide na pretposljednji Višnjan, dok će kolo u Grabri zaključiti igrači Muntića i Mladosti iz Rovinjskog Sela. Nakon ne loše igre, ali lošeg rezultata u prvom kolu proljetnog dijela prvenstva, Istra Pula otišla na gostovanje u Rabac, kluba koji na pobjedu na svom terenu čeka još od 30. listopada prošle godine. Nakon uvodnog ispitivanja snaga, duga lopta na Ipaveca završila je pomalo paničnom reakcijom Hođića prema vrataru koji nije uspio spriječiti autogol. Prvu šansu za žuto-zelene pišemo u 23. minuti, Filipović odlično prima loptu, kratka varka u lijevu stranu i onda šut u desno, no nema promjene rezultata. Do prvog udarca Rapca u okvir vrata čekali smo 40 minuta igre, kada stručnjak za prekide Antonio Stepčić testira Tomislava Čaju na vratima Istre. U drugo poluvrijeme bolje ulazi Istra. Ubacivanje s kornera u 64. minuti pronalazi put do Ilića koji je ušao 4 minute ranije, no mreža i dalje miruje. I onda izjednačenje u 72. minuti. Brzo izveden korner, oštro ubacivanje na stativu da bi u naletu na drugoj strani bilo novo pojačanje Bajrami koji nije imao previše problema zakucati loptu u mrežu za 1-1. Malo je nedostajalo, Zacepčić realizira i svoj drugi udarac za 20 metara, lopta prolazi tik do vratnice. Zanimljivu situaciju vidjeli smo u 81. minuti, Vidas odlično prolazi po boku, ulazi u 16-terac, ubacuje u sredinu i pronalazi Dobrića kojem udarac brani Čajo. Međutim, glavni sudac Boris Vitasović ubrzo pokazuje na bijelu točku. Kada smo u prošloj emisiji pohvalili Čaju, nismo to učinili slučajno. Upravo u ovakvoj situaciji pokazuje svoju klasu i svojom obranom omogućuje svojoj ekipi novi prvenstveni bod. Ovim remijem gosti iz Pule upisali su 17. prvenstveni bod i u idućem kolu na svom terenu dočekuju neugodnu ekipu Žminja. S druge strane, Rabac je ostao na 11. mjestu na tablici, a nove bodove tražit će u 16. kolu na gostovanju protiv treće plasiranog Umaga.
i Iskra i Ližnjan ušli su u 15. kolo s imperativom pobjede. Pritisak koji je stigao na Iskru zbog poraza u prošlom kolu, odnosno na Ližnjan zbog titule jesenskog prvaka, kao da je stavio uteg na noge igrača obje momčadi, po vinežu, objektivno govoreći, nismo gledali ljepoticu kola. Domaća momčad bolje otvorila susret. U 11. minuti, nakon odličnog primanja, Maksenčuk loše puca i odmah se hvata za glavu, svjestan kakva se prilika propustila. Ližnjan je potom poveo, samo 2 minute kasnije, prekrasnim slobodnim udarcem s 30 metara. Ne treba puno trošiti riječi, pogledamo ovu ljepoticu Tonija Pavića još jednom. Kada može Pavić iz slobodnjaka, zašto ne bih mogao ja, kaže Almir Mehić, no njegov udarac prolazi visoko iznad grede. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju gosti. Primanje Ljubasa na rubu 16-terca, namještenje na lijevu nogu i šut, no rezultat ponovno isti, lopta odlazi iznad prečke. Veliku šansu za crveno-žute upisujemo u 66. minuti. Ponovno je Iskra mogla iz slobodnog udarca, ali Matošević s dvije fenomenalne reakcije čuva vodstvo Ližnjana. Međutim, vratar gostiju nije mogao spriječiti gol u 74. minuti. Obrana je zaspala na dalekometno ubacivanje, a to najbolje koristi Begović za 1-1. Do kraja utakmice upisali smo još i kazneni udarac u korist Ližnjana. Jurišić ruši napadača gostiju, a Mateo Čalić pokazuje na bijelu točku. Ljubas uzima zalet, ali Osmić pogađa stranu i brani pokušaj s 11 metara u 83. minuti. Do kraja utakmice mreže su mirovale, čime je Iskra ostala na 7. mjestu s 18 bodova, 9 manje od petoplasiranog Ližnjana. U 16. kolu Ližnjance očekuje dvoboj protiv Potpična, dok će Iskra biti slobodna pa se na teren vraća 26. ožujka. Dvije momčadi, spremne na sami vrh najvišeg ranga županijskog natjecanja, prošlo su vikenda sučelile svoje snage. Udarne postave obje ekipe dale su optimizam navijačima da ćemo vidjeti puno golova, no treneri su se odlučili na opreznu taktiku čekajući protivničke greške. Upravo u takvoj situaciji, odmah na startu utakmice vidimo i prvi gol, strijelac Dekleva Davide u 8. minuti nakon snažnog udarca pod prečku ništa nije mogao pod Gajski. Nismo dugo čekali na novi gol. Na drugoj strani Brkić sjajno proigrava Brombaru, pomoćni sudac diže zastavicu, ostaje 1-0. Igra je potom ušla u mirniju fazu utakmice sve do sudačke nadoknade prvog poluvremena, kada novu priliku pišemo bijeloplavima. Kiruški odmjeren udarac Romića, goste spašava vratnica, na odmor se otišlo s istim rezultatom. Kada nije moglo u prvom dijelu, Brombara svoj talent pokazuje na početku drugog dijela. Ubacivanja drugu stativu, Jašarević najviši u skoku, spušta na drugu stativu, a tamo crna jedanaestica zabija svoj 14. pogodak u prvenstvu. Damir Vukadin je potom bacio sve karte u napad, pa u 68. minuti ponovno pišemo priliku Marinu Romiću. Snažan udarac iz daljine, ali pod Gajski odlično postavljen. Priliku za povećanje vodstva imao je Koraca u 72. minuti nakon spuštene lopte od strane Pavičića, no nedostajalo ipak malo preciznosti. Zadnju priliku, duboko u sudačkoj nadoknadi, pišemo Vrsaru, dalekometno ubacivanje u peteracu Maga najbolje koristi Naumov, no nije mogao niti ovog puta protiv Podgajskog, čija obrana je sačuvala bod njegovoj momčadi. I Vrsaru i u Magu, ovo je treći remi u prvenstvu, čime su došli do 30 bodova, te sada drže treće, odnosno četvrto mjesto. U idućem kolu Vrsar putuje na gostovanje kod uvijek neugodnih Smoljanci Sloboda, dok će Umag na svom terenu biti favorit u utakmici protiv Rapca. Igrači Žminja puni su samopouzdanja dočekali Višnjan, momčad koja je u prošlom kolu slavila sa 3-0 protiv Rapca. Obje ekipe trebali su pobjedu, a Žminj je u konačnici u tome i uspio, te tako dospio na drugo mjesto prvenstvene tablice. Međutim, nije dobro počelo za domaće igrače. U gotovo prvom naletu pred gol Žminjaca, Višnjanci postižu zgoditak preko Korace. Nažalost, gol nije snimljen, no kažu prisutni da se radi o pravoj nogometnoj majstoriji. Do kraja poluvremena upisali smo jednu ozbiljnu priliku domaćina, Damjanić u 27. minuti pokušao sa 16 metara, goste spašava blok od kojeg se lopta odbije u stativu. Nakon odmora domaćin kreće u potpunu opsadu crveno-crnog gola. Tako u 49. minuti pišemo priliku Lepinjice, ponovno iz slobodnog udarca, spreman je na to Labinjan. Mreže su mirovale idućih 20 minuta, a onda Damjanić do pijetom rješava pitanje pobjednika. Prvo u 70. minuti plava devetka ne propušta zabiti na prazan gol nakon odbijanca u petercu Višnjana.
a potom i samo dvije minute kasnije isti igrač zabija svoj drugi zgoditak za 2-1. Ponajbolji igrač Minja, Marko Lepinjica, u strijelce se upisuje u 83. minuti nakon što je hladnokrvno prošao pokraj tri igrača, a ovim pogotkom odvodi utakmicu u mirne vode. Do kraja utakmice pohvalimo domaće i ovom lijepom akcijom. Nakon kombinacije na polovici Višnjana, udarac upućuje Orbanić koji je u igru ušao samo 5 minuta ranije. Remi Versara i Umaga uz pobjedu u ovoj utakmici Žmince je doveo na drugo mjesto sa samo bodom za ostatka za vodećom Fontanom. U idućem će kolu priliku za nova 3 boda imati u utakmici protiv Istre iz Pule. Pretposljednji Višnjan upisao je 6. poraz na gostovanjima u dosadašnjem dijelu prvenstva, a već ove subote dočekuje lidera prvenstva. Na Dumbrovu je stigao Smoljanci Sloboda protiv momčadi Potpična, koja je na svom terenu do ovog susreta upisala 3 pobjede, 2 remija i samo 1 poraz uz 11 postignutih pogodaka. S druge strane, ekipa iz Savičente najbolja je gostujuća momčad u prvenstvu, pa smo s pravom očekivali dobru utakmicu, a to smo na kraju i dobili. Da će ovo biti ljepotica kola, nagovijestio je Macan Stanić već u drugoj minuti susreta, nakon visoke lopte u kazneni prostor domaćina. Gosti tu nisu stali, pa su priliku za vodstvo imali u 18. minuti preko Matije Mišana nakon ubačaja iz kornera, ništa od toga, kaže obrana zeleno-crnih. 10 minuta kasnije, Tomišić nespretno ruši domaćeg napadača, a Josip Budimir kaže penal za Potpičan. Takvu priliku, naravno, ne propušta realizirati Celić, precizan i odmjeren udarac za 1-0. Gosti se ne predaju, odmah na drugoj strani prvo iznenađenje na utakmici. Macan Stanić prsima izbacuje svog čuvara i gađa prvi kut za poravnanje rezultata. Celiću je to dalo dodatni poguranac, pa u 38. minuti ponovno dovodi svoju ekipu u vodstvo nakon ubačaja sa strane. Do kraja poluvremena u strijelce se mogu upisati i Racan, ali nakon udarca glavom iz blizine lopta ipak prelazi preko gola. Drugo izjednačenje na utakmici vidjeli smo u 50. minuti ponovno preko Macan Stanića, kada lopta iz slobodnog udarca dolazi na drugu stativu, a spomenuti nije imao težak zadatak zabiti zgoditak. Manja koncentracije košto je domaću momčad samo minutu kasnije kada Licu postavlja konačnih 2:3 nakon lopte s očima u 16-terac zeleno-crnih. Mogao je domaćin doći do boda u ovoj utakmici u 84. minuti preko Paliske koji kreira priliku iz velike udaljenosti. Bio je ovo treći poraz u nizu za Potpičance i druga pobjeda zaredom za ekipu iz Savičente. Bodovna razlika je između ove dvije momčadi sada 10 bodova, a hoće li se smanjiti ili povećati vidjet ćemo već ove subote kada slijedi derbi kola između Smoljanci Sloboda i Versara te Ližnjana i Potpična. Veliki i dugo očekivani dvoboj vodeće Fontane i Mladosti iz Rovinjskog Sela u potpunosti ispunio sva očekivanja. Gosti pod vodstvom Saše Lukmana cijelu sezonu igraju taktički odličan nogomet te znaju koristiti prednost brzog terena. S druge strane, Vjekoslav Dorčić i sam je najavio tešku utakmicu i pohod na nova 3 boda. Mladost je odmah na startu utakmice pritisnula goste visokim presingom koristeći pritom jaki vjetar koji im je ušao u korist. U 13. minuti prvi prijete gosti. Slobodan udarac, 35 metara, dobro je protegnuo Milocanija na vratima Fontane, lopte završava u korneru. Prva situacija za Fontanu došla je samo 2 minute kasnije, pritisak na zadnju liniju, plavo-bijelih, Emanuel Šegon juri prema vratima Luke Moskatela, koji sjajnim postavljanjem tjera napadače crvenih na promašaj. Selimo ponovno na polovicu Fontane. Ovog puta, u 20. minuti, prijeti iz kornera Jakiljić, bivši igrač domaće momčadi, ponovno odlično postavljeni Milocani. Najbolju priliku za lider prvenstva imao je Terlović u 31. minuti, kada Moskatelo nekritički izlazi iz svog prostora, daje napadaču crvenih loptu, a ovaj ušalje tik uz vratnicu. I onda, kako to i biva, za ovakav promašaj dođe kazna. Gosti su u 43. minuti poveli preko Totića, koji je kapetanu domaćih skinuo loptu s noge i zabio za 0-1. Do kraja poluvremena mogao je zabiti Gjurkinovski, no lopta prelazi preko gola. S tim se rezultatom otišlo na odmor, a onda se vraća neka potpuno nova, preporođena domaća momčad. Igrala se 55. minuta,
Terlovice odlučuje na solo prodor kroz četiri igrača koji mu i polazi za rukom, no zadnju prepreku, onu na golu mladosti, nije uspio preći. Nova šansa, samo 10 minuta kasnije, rezultirala je udarcom Vlizla, no Moscatello ponovno spreman i na takav pokušaj. Oštar ubačaj iz kuta, lopta vara obranu mladosti i pogađa Subotića koji zabija autogol za 1-1. Domaći igrači nisu stali, još su pojačali ritam, a to je u 67. minuti rezultiralo rušenjem Vlizla u kaznenom prostoru. Ovakvu priliku ne koristi Emanuel Šegon, lopta završava u samu vratnicu. I kada su gledatelji razočarani počeli napuštati stadion, ukazuje se doslovno u zadnjim sekundama utakmice Luka Sardelin i zabija za veliko slavlje domaće momčadi. Ovaj gol definitivno treba vidjeti ponovno. Bila je ovo druga pobjeda Fontane u nizu i drugo slavlje u međusobnim omjerima s gostima iz rovinjskog sela. Lideru je ovaj trobod omogućio ostanak na samom vrhu prvenstva, dok je mladost ostala na 10. poziciji s isto toliko bodova. Iduće kolo Fontana ide u Višnjan, dok će mladost bodove tražiti u utakmici protiv Fenjeraša Montića. Pogled na 15. kolo druge županijske nogometne lige otkriva da je ovaj vikend palo ukupno 35 golova. Prvi su na teren izašli nogometaši Brtonigle, Nova Vas i Petrovije te podijelili bodove u zanimljivoj utakmici koja je završila rezultatom 2-2. Na identičan su način remizirali i momčadi Purisa i Plomina, a junak utakmice je bio 20-godišnji gostujući vratar Manuel Smilović. Bijes nakon prosutih bodova u Plominu Dajla je nadoknadila protiv Kaštelir Labinci s visokih 6:0. Uzbudljiv susret umogao je na obje strane, a na kraju su puni pljen u utakmici Kanfanara, Istre i Stara uzeli gosti, u susretu koji je završio s 12 žutih kartona. U Štinjanu je gostovao rasterećeni Buzet, koji je sve do sudačke nadoknade imao bod u svojim rukama, no onda je sve otišlo na stranu domaćina pogotkom Barišića u 93. minuti. Priliku za nastavak pozitivnog niza su iskoristili nogometaši Arne Peruški, koji su u Vižinadi zabili poker golova. Poslasticu smo pustili za sami kraj, derbi kola igrao se u Marčani. Što više reći, osim da je ekipa Zorana Peruška pobjedila 5:3 u utakmici s 4-11 terca, hat-trikom, 6 žutih kartona te jednim crvenim, a u listu strijelaca upisao se vratar David Pletikos. Ako ste mislili da je gužva na tablici prve županijske nogometne lige, što ćete tek reći za prvenstvo druge županijske lige? Na vrhu i dalje Arne Peruški 40 bodova, jednim više od Štinjana. Slijedi Dajla koji ima 37 bodova, 3 više od Marčane. Istra i Stara odličnim igrama došla je do 31. boda te sada 6. plasiranom Vodnjanu bježi 6 bodova. Kanfanar ima 20 bodova te se nalazi na 7. poziciji, dok ga u stopu prati Petrovija s 19 bodova. Kaštelir Labinci skupili su 12 bodova u 15 kola te se nalazi na 9. mjestu, a odmah potom slijedi Puris i Brtonigla Nova Vas, dva kluba s 11 bodova. Posljednje tri momčadi su Vižinada, Buzet i Plomin. Šnur iz Mačane je naravno zabio i u ovom kolu, pa je tako došao do 30. zgoditka, što donosi prosjek od 2 pogotka po utakmici. Slijedi Dajlin Matošević sa 17 zgoditaka, 2 više od Štinjanovog Vazgeća. Na 4. mjestu još jedan igrač iz Dajle, David Krčalić, s 14 golova u dosadašnjem dijelu sezone. Došli smo do 16. kola koje je na rasporedu 18. i 19. ožujka. Petrovija će nakon remija u prošlom kolu ovog puta na svom terenu dočekati Marčance koji su stradali u dvoboju protiv Vodnjana. Upravo Vodnjanci igraju još jedan derbi, na njihov teren dolazi lider prvenstva Arne Peruški. Najbolja gostujuća momčad ove sezone, ona iz Štinjana, ovog vikenda igra protiv najgore domaće momčadi Vižinade koja je na svom terenu skupila samo 2 boda u 7 utakmica. Buzećani igraju protiv Kanfanara, obje ekipe upisale su poraz u prošlom kolu pa će ovog puta pokušati prekinuti crni niz. Još nas jedna fenomenalna utakmica očekuje u Taru, kod tamošnje Istre gostuje druga momčad prvenstva iz Dajle. Kaštelir Labinci bit će domaćin u utakmici protiv Purisa, dok će Brtonigla Nova Vas put Plomina na gostovanje kod pretposljednje momčadi prvenstva.
Hajde, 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 hajde!